Godine 1965. tvornica u sovjetskom gradu Uljanovsku počela je proizvoditi vozilo koje je izgledalo kao štruca kruha na kotačima. Sovjetski građani odmah su mu dali nadimak. Buhanka. Štruca. Ovo nije bio automobil dizajniran da ikoga impresionira. Imao je ravne bočne strane, kutijast oblik i onu vrstu brutalne jednostavnosti koja je definirala sovjetsko inženjerstvo. Ali imao je nešto važnije od stila. Uspjelo je. Gotovo 60 godina. UAZ Buhanka se proizvodi gotovo bez promjena. Isti osnovni dizajn. Isti koncept. Ista namjena. Služi kao vozilo hitne pomoći, policijski kombi, dostavni kamion, obiteljski prijevoz i vojno vozilo diljem bivšeg Sovjetskog saveza. U najhladnijim dijelovima Sibira, gdje temperature padaju i do -50 stupnjeva, Buhanka se ipak pali. Na blatnjavim cestama, gdje se moderni S uveovi za glave, Buhanka se neprestano kreće. U udaljenim selima, gdje je najbliži mehaničar udaljen stotinama kilometara, poljoprivrednici popravljaju svoje buhanke osnovnim alatima i odlučnošću. Ovo vozilo nikada nije bilo namijenjeno udobnosti. Ovjes je grub. Buka je zaglušujuća. Grijanje jedva radi. Ali ništa od toga nije važno kada trebate prijeći teren koji bi uništio sve ostalo. Dok je ostatak svijeta prelazio na moderne kombije sa servo upravljačem, klima uređajem i elektroničkim sustavima, Buhanka je ostala zamrznuta u vremenu. I to je postala njezina najveća snaga. Dovoljno je jednostavan da ga svatko može popraviti. Dovoljno je čvrst da preživi desetljeća zlostavljanja. Dovoljno jeftin da ga i ljudi koji si ne mogu priuštiti ništa drugo ipak mogu kupiti. Ovo je priča o vozilu koje je trebalo davno nestati, ali odbija umrijeti. Kombi koji je prevozio sovjetske kozmonaute, ruske vojnike, mongolske pastire i milijune običnih obitelji kojima je trebalo nešto što jednostavno nije moglo prestati s radom. Priča o UAZ Buhanki. Kruh koji je postao legenda. Rođenje kruha. Priča počinje s vojnim potrebama. Početkom 1960-ih sovjetskoj vojsci bilo je potrebno lako transportno vozilo koje bi moglo prevoziti trupe, zalihe i opremu preko strašnog terena. Već su imali UA-469, robusno vozilo s pogonom na sva 4 kotača koje je dobro funkcioniralo za izviđanje i laki prijevoz. Ali vojsci je trebalo nešto veće. Nešto što bi moglo prevesti više ljudi, više tereta, više svega. Inženjeri u Uljanovskoj automobilskoj tvornici dobili su zadatak dizajnirati kombi na bazi šasije UAZ-469. Učiniti ga jednostavnim, učiniti ga čvrstim, osposobiti ga za rad u sovjetskim uvjetima. Ono što su stvorili bilo je revolucionarno u svojoj jednostavnosti. Kutija na kotačima, ravne ploče posvuda, bez krivulja, bez stila, bez nepotrebne složenosti. Samo čelična kutija postavljena na provjerenu šasiju s pogonom na sva 4 kotača. Dizajn se zvao UAZ-450. U proizvodnju je ušao 1965. u tvornici u Uljanovsku. Sovjetski sustav je dodjeljivao različite verzije za različite namjene. Vozilo hitne pomoći, teretni kombi, minibus, vatrogasno vozilo, sve bazirano na istoj platformi. Nadimak je došao odmah. Sovjetski građani su gledali njegov oblik i vidjeli štrucu kruha. Buhanka. Naziv se zadržao. Čak su ga i službeni dokumenti na kraju koristili. Izvorni motor je posuđen iz limuzine Gaz 21 Volga. 2,5 litreni, četverocilindrični benzinski motor koji proizvodi oko 70 konjskih snaga. Nije snažan, ali dovoljan za vozilo teško manje od 1500 kg. Sustav pogona na sva 4 kotača bio je jednostavan i robustan. Razvodna kutija omogućavala je prebacivanje između pogona na 2 i pogona na sva 4 kotača. Blokirajući diferencijali osiguravali su vuču u teškim uvjetima. Visoki razmak od tla omogućavao je prelazak prepreka koje su zaustavljale obična vozila. Unutra udobnost nikada nije bila prioritet.
Vozač je sjedio direktno iznad prednje osovine. Motorni prostor je prodirao u kabinu. Vrućina motora činila je ljeta nepodnošljivima. Buka je otežavala razgovor. Vibracije su bile stalne. Ali teretni prostor bio je ogroman za tako malo vozilo. Ravan pod i kutijasti oblik značili su učinkovito korištenje svakog centimetra. Klizna vrata s obje strane omogućavala su jednostavan pristup. Stražnja vrata su se širom otvarala za utovar. Vojska ga je odmah usvojila. Liječnici su ga koristili kao ambulantna vozila na prvoj crti bojišnice. Časnici su ga koristili kao zapovjedna vozila. Inženjeri su ga koristili za prijevoz opreme. Jednostavan dizajn značio je da su ga vojnici mogli održavati uz osnovnu obuku i ograničene alate. Civilne verzije su brzo uslijedile. Bolnice u udaljenim područjima dobile su verzije kola hitne pomoći. Policijske uprave dobile su verzije za patrole. Državne farme koristile su teretne verzije za prijevoz radnika i zaliha. Sovjetski sustav nije pitao žele li ljudi kupiti buhanku. Sustav je odlučivao što je potrebno i proizvodio to. Potražnja je bila nebitna. Proizvodnja se nastavila bez obzira na to. Evolucija bez promjene godine 1985. oznaka UAZ 450 promijenjena je u UAZ 3962 za verziju s vozilom hitne pomoći i UAZ 3909 za teretnu verziju. Ali promjene su bile minimalne. Različite oznake, blago izmijenjena unutrašnjost, isto osnovno vozilo. Veliko ažuriranje dogodilo se 1997. godine kada je promijenjen motor. Stari 2,5 litreni benzinski motor zamijenjen je 2,7 litrenim agregatom, koji proizvodi 84 konjske snage. Nešto više snage, nešto bolja pouzdanost. Ali i dalje isti osnovni dizajn iz 1960-ih. Godine 2008. pojavila se još jedna opcija motora. 2,7 litreni benzinski motor s ubrizgavanjem goriva umjesto rasplinjača. Moderniji, učinkovitiji, pouzdaniji. Ali mehanički sustavi ostali su nepromijenjeni. Zapadni proizvođači automobila izdavali bi potpuno nove modele svakih nekoliko godina. Novi dizajni, nova tehnologija, sve novo. Buhanka je ostala u biti ista 6 desetljeća. To nije bila lijenost. To je bilo namjerno. Sovjetski sustav je cijenio provjerene dizajne više od inovacija. Ako je nešto funkcioniralo, zašto to mijenjati? Ako su ljudi to mogli održavati, zašto to komplicirati? Ako je služilo svojoj svrsi, zašto trošiti resurse na redizajn? Nedostatak promjena postao je prednost. Svaki mehaničar u bivšem Sovjetskom savezu znao je kako popraviti buhanku. Dijelovi iz vozila iz 1970-ih odgovarali su modelima iz 2020-ih. Znanje se prenosilo s oca na sina. Vještine su ostale relevantne kroz generacije. Brojke proizvodnje nikada nisu bile spektakularne prema zapadnim standardima. Možda 10.000 jedinica godišnje. Možda 20.000 u dobrim godinama. Ali proizvodnja nikada nije stala. Kroz raspad Sovjetskog saveza, kroz ekonomsku krizu, kroz sve. Tvornica buhanka je nastavila raditi. Do 2020. godine proizvedeno je više od 1 milijun buhanki. Nije impresivno u usporedbi s popularnim zapadnim kombijima. Ali izvanredno za vozilo koje se nikada nije reklamiralo, nikada se nije mijenjalo, nikada nije pokušavalo biti išta drugo osim onoga što jest. Život u kruhu vožnja buhanke je iskustvo koje moderni vlasnici vozila ne mogu zamisliti. Ne samo da sjednete i vozite, pripremate se, prilagođavate se, prihvaćate. Pokretanje motora zahtijeva tehniku, pogotovo zimi, pogotovo u Sibiru. Rutina postaje ritual. Pritisni papučicu gasa, povuci čok, okreni ključ, pričekaj, pokušaj ponovno, pritisni još gasa, povuci čok dalje, okreni ključ, slušaj, osjeti. Znaj kada je motor spreman. Kad se konačno pokrene, buka je neodoljiva.
Motor se nalazi između prednjih sjedala, ispod metalnog poklopca. Svaki mehanički zvuk je pojačan. Svaka vibracija prenosi se izravno u kabinu. Razgovor zahtijeva vikanje. Glazba je besmislena. Položaj za volanom je jedinstven. Vozač sjedi direktno iznad prednje osovine. Volan je gotovo vertikalan. Papučice su pomaknute. Pogled je odličan jer sjedite tako visoko, a vjetrobransko staklo je veliko. Ali udobnosti nema. Volan nema servo pomoć. Skretanje pri malim brzinama zahtijeva snagu. Parkiranje zahtijeva odlučnost. Žene i starije osobe muče se s teškim volanom. Ali snalaze se. Prilagođavaju se. Uče. Ovjes je srednjovjekovni. Lisnate opruge posvuda. Nema amortizera dostojnih tog imena. Svaki udarac prenosi se izravno na kralježnicu. Neravne ceste su mučenje. Duga putovanja su testovi izdržljivosti. Putnici stižu iscrpljeni i bolni. Sustav grijanja je primitivan. Toplina dolazi iz motora kroz jednostavne kanale. Zimi jedva održava vjetrobransko staklo čistim. Putnici nose teške kapute. Deke su standardna oprema. Mraz se stvara unutar prozora. Ljeto je gore. Motorni prostor zrači toplinu u kabinu. Nema klima uređaja. Otvaranje prozora pruža minimalno olakšanje. Vožnja po ljetnoj vrućini je kao sjedenje u pećnici. Vozači stižu mokri od znoja, ali buhanka ide tamo gdje drugi ne mogu. Duboko blato. Gusti snijeg. Strma brda. Kameniti teren. Pogon na sva 4 kotača uključuje se jednostavnom ručicom. Blokirajući diferencijali osiguravaju trakciju kada kotači proklizavaju. Udaljenost od tla omogućuje joj penjanje preko prepreka. U selima diljem Rusije, Kazahstana, Mongolije i Srednje Azije buhanka je neophodna. Prevozi obitelji na tržnicu. Odvozi bolesne ljude u bolnice. Prevozi robu iz grada u selo. Obavlja posao koji nijedan moderni kombi ne bi mogao obaviti. Hitna pomoć. Najvažnija uloga buhanke oduvijek je bila kao vozilo hitne pomoći. U sovjetskom sustavu hitna medicinska služba uvelike se oslanjala na ta vozila. Verzija ambulantnog vozila UA Z396-2 bila je opremljena prostorom za nosila, spremištem za medicinsku opremu i sjedalima za medicinare. Klizna bočna vrata omogućavala su brz ukrcaj pacijenata. Pogon na sva 4 kotača značio je dosezanje pacijenata u svim uvjetima. U udaljenim sibirskim selima ambulanta buhanka bila je jedina veza s medicinskom skrbi. Kad bi netko doživio srčani udar ili nesreću na farmi, buhanka je morala doći do njega. Bez obzira na vrijeme, bez obzira na ceste, bez obzira na udaljenost. Liječnici i bolničari razvili su duboke odnose sa svojim buhankama. Znali su svaki zvuk koji je motor proizvodio, svaku vibraciju koja je značila problem, svaki trik da ga održe u pokretu. Njihovo vozilo nije bilo samo prijevozno sredstvo. To je bio alat koji je spašavao živote. Zimske izvanredne situacije bile su najgore. Temperature od -40 ili -50. Snijeg mjeren u metrima. Ceste koje su potpuno nestale. Ali buhanka je morala nestati. Netko je umirao. Nekome je trebala pomoć. Hitna pomoć je morala doći do njih. Grijanje je bilo nedovoljno za pacijente. Liječnici su pacijente umotavali u deke. Koristili su termofore. Činili su sve što je bilo potrebno kako bi spriječili hipotermiju tijekom prijevoza. Vozilo je bilo grubo, ali je pacijente do bolnica dovelo žive. Čak i nakon raspada Sovjetskog saveza i postajanja modernih kola hitne pomoći u gradovima, ruralna područja su zadržala svoje buhanke. Moderna kola hitne pomoći bila su udobnija, bolje opremljena, ali su se zaglavljivala u blatu. Zakazivala su na ekstremnoj hladnoći. Nisu se mogla nositi s terenom. Buhanka je nastavila raditi. Nastavila je spašavati živote. Nastavila je biti ono što je bilo potrebno, a ne ono što se željelo. Danas, 2025. godine, stotine buhankinih kola hitne pomoći još uvijek opslužuju udaljena područja Rusije i bivših sovjetskih republika.
Stara su, istrošena su, neudobna su, ali još uvijek odgovaraju na hitne pozive, još uvijek dopiru do pacijenata, još uvijek spašavaju živote. Vojna služba, sovjetska i ruska vojska neprestano koriste buhanke od 1965. Ne za borbe na frontu, za podršku, za logistiku, za sve što vojskama treba i za borbi. Zapovjedna vozila prevozila su časnike i komunikacijsku opremu. Medicinske verzije evakuirale su ranjenike s prednjih položaja. Teretne verzije prevozile su zalihe, streljivo i opremu. Jednostavan dizajn značio je da ih vojnici mogu održavati u terenskim uvjetima. U Afganistanu tijekom Sovjetskog rata 1980-ih buhanke su služile tijekom cijelog sukoba. Teren je bio brutalan. Planine, pustinje, primitivne ceste, ali buhanke su se nosile s tim. Prevozile su zalihe do udaljenih ispostava. Evakuirale su ranjenike u poljske bolnice. Prevozile su trupe kroz nemoguć teren. Čečenski ratovi 1990-ih i 2000-ih svjedočili su većem korištenju buhanke. Urbane borbe, planinske operacije, protupobunjeničke borbe. Vozilo se prilagođavalo svakoj ulozi. Nikad idealno, nikad savršeno, ali uvijek funkcionalno. Tijekom rata u Ukrajini, koji je započeo 2020. i druge godine, i ruske i ukrajinske snage koristile su buhanke. Stara vozila izvučena iz skladišta. Civilne verzije rekvirirane. Jednostavna mehanika značila je da se čak i oštećena vozila mogu popraviti i vratiti u službu. Vojska je cijenila buhanku iz istih razloga kao i civili. Jednostavnost, izdržljivost, mogućnost popravka. Vojnik s osnovnom obukom mogao je riješiti većinu problema. Mehaničar jedinice mogao je obaviti složene popravke. Specijalizirani alati rijetko su bili potrebni. Dostupnost dijelova bila je izvrsna. Desetljeća proizvodnje značila su da su rezervni dijelovi bili posvuda. Otpadne buhanke osiguravale su komponente. Civilna vozila mogla su donirati dijelove vojnim. Kanibalizacija je bila standardna praksa. Pogon na sva 4 kotača bio je ključan za vojne operacije. Ceste u ratnim zonama su užasne, uništene u borbi, zanemarene od strane vlasti, neprohodne za normalna vozila. Buhanka je išla gdje je trebalo. Dostavljala je što je bilo potrebno. Vraćala je ranjene. Civilni život, osim ambulantnih vozila i vojne službe, buhanka je postala radno vozilo izbora diljem bivšeg Sovjetskog saveza. Njena svestranost učinila ju je vrijednom za bezbrojne primjene. Ruralne policijske snage oslanjale su se na buhanke. Gradovi su imali moderne patrolne automobile. Ali sela i udaljena područja trebala su vozila koja su se mogla snalaziti na njihovim cestama. Buhanka je omogućavala mobilnost u uvjetima gdje su patrolni automobili bili beskorisni. Vatrogasne postrojbe u malim gradovima koristile su vatrogasna vozila tvrtke Buhanka, ne za velike požare, za manje incidente, za dosezanje mjesta gdje velika vatrogasna vozila nisu mogla ići. Pogon na sva 4 kotača i kompaktna veličina omogućavali su pristup teško dostupnim područjima. Poljoprivrednici su koristili teretne buhanke za sve. Prijevoz radnika na polja, prevoz alata i potrepština, odvoz proizvoda na tržnice, ravni pod tereta i široka stražnja vrata olakšavali su utovar. Pogon na sva 4 kotača značio je rad čak i kada su polja bila blatnjava. Lovci i ribari voljeli su buhanke. Vozilo je moglo doći do udaljenih lovišta. Moglo se voziti po zaleđenim rijekama. Moglo se kretati šumskim stazama. Jednostavna mehanika značila je da su se kvarovi u udaljenim područjima mogli popraviti osnovnim alatima. Mala poduzeća koristila su ih za dostavu. Kruh u seoske trgovine. Pošta u udaljena područja. Roba na tržnice. Pouzdanost je bila važnija od udobnosti. Mogućnost dovršetka dostave u bilo kojem vremenu bila je ključna. Obitelji u ruralnim područjima često su imale buhanke kao jedino vozilo.
Nisu bile udobne za svakodnevnu vožnju, ali su bile neophodne za dolazak do grada zimi. Za prijevoz velikih predmeta, za pomoć susjedima, za obavljanje onoga što je trebalo obaviti. Kupovna cijena bila je niska, vrlo niska u usporedbi s uvoznim kombijima. To je omogućilo vlasništvo ljudima s ograničenim novcem. Troškovi rada bili su razumni, potrošnja goriva bila je prihvatljiva. Održavanje je bilo jeftino, jer su ga vlasnici sami obavljali. Moderno doba. Kako je 21. stoljeće odmicalo, buhanka se suočavala s novim izazovima. Sigurnosni propisi, standardi emisija, očekivanja potrošača. Sve što je moderna automobilska industrija zahtijevala. Vozilo nije prošlo sve moderne sigurnosne testove. Nema zračnih jastuka. Nema zona gužvanja. Nema elektroničke kontrole stabilnosti. Nema ABS-a. U ozbiljnim nesrećama buhanka je pružala minimalnu zaštitu. Kruta struktura prenosila je sve sile udara na putnike. Emisije su bile užasne prema modernim standardima. Jednostavan benzinski motor jako je zagađivao. Nije bilo katalitičkog pretvarača. Nije bilo naprednog upravljanja gorivom. Nije bilo kontrole emisija. Gradovi su počeli zabranjivati starija vozila. Buhanka je bila ugrožena. Udobnost je bila srednjovjekovna u usporedbi s modernim kombijima. Nije bilo servo upravljača. Nije bilo klima uređaja. Nije bilo zvučne izolacije. Nije bilo ergonomskih sjedala. Mladi ljudi koji su odrasli s modernim vozilima smatrali su buhanku nepodnošljivom, ali proizvođač ih je nastavio proizvoditi. Uz minimalna ažuriranja, ubrizgavanje goriva neznatno je poboljšalo emisije. Bolja sjedala učinila su duga putovanja neznatno manje bolnim. Ali osnovno vozilo ostalo je nepromijenjeno. Zašto? Zato što se potražnja nastavila. Ne od ljudi koji su željeli buhanku, od ljudi kojima je trebala. Udaljenim područjima i dalje su bila potrebna vozila koja su mogla podnijeti strašne uvjete. Hitne službe i dalje su trebale ambulantna vozila koja su radila zimi. Poljoprivrednicima je i dalje bio potreban prijevoz koji je mogao prelaziti blatnjava polja. Cijena je ostala najveća prednost vozila. Novi buhanka koštao je možda trećinu usporedivog modernog kombija. Za ljude s ograničenim novcem to je omogućilo vlasništvo. Za tvrtke s ograničenim proračunima to je imalo ekonomskog smisla. Proizvodnja se stabilizirala oko 10.000 jedinica godišnje. Ne raste, ne smanjuje se. Samo se nastavlja. Opslužuje tržište do kojeg moderna vozila ne mogu doći. Zadovoljava potrebu koju moderni proizvođači ignoriraju. Tvornica UAZ je 2020. godine objavila da će nastaviti proizvodnju buhanke. Nije određen krajnji datum. Dokle god ljudi budu trebali, oni će ih proizvoditi. Jednostavno je tako. Izvoz i globalna prisutnost buhanka nikada nije postala globalni uspjeh. Izvoz je bio ograničen. No, vozilo je pronašlo korisnike na specifičnim tržištima, gdje su njegove mogućnosti bile važnije od udobnosti. Mongolija je desetljećima uvozila buhanke. Teren je bio savršen. Klima je bila surova. Udaljenosti su bile ogromne. Moderna vozila nisu uspjela. Buhanke su preživjele. Mongolski pastiri su ih koristili za dolazak do udaljenih pašnjaka. Medicinske službe su ih koristile za ruralna područja. Kuba je dobila buhanke putem sovjetskih programa pomoći. Vozila su služila desetljećima. Kubanski mehaničari postali su stručnjaci u održavanju istih u voznom stanju, unatoč nestašici dijelova. Improvizacija je postala umjetnost. Buhanke iz 1970-ih još su uvijek bile u pogonu 2020-ih. Neke afričke zemlje primile su ih putem vojne pomoći. Angola, Mozambik, Etiopija. Jednostavna mehanika odgovarala je lokalnim uvjetima. Ograničena infrastruktura, ograničeno obučenih mehaničara, ograničeno rezervnih dijelova. Buhanka se prilagodila, preživjela je, nastavila je raditi. Nekoliko ih je stiglo u zapadnu Europu. Ne službenim uvozom,
preko privatnih entuzijasta, preko kolekcionara, preko ljudi koji su cijenili jednostavnost sovjetskog inženjerstva. Male zajednice vlasnika buhanki postojale su u Njemačkoj, Francuskoj i Nizozemskoj. Ovi zapadni vlasnici nisu kupovali praktičan prijevoz. Kupovali su iskustvo, povijest. Nešto potpuno drugačije od modernih vozila. Buhanka je nudila karakter koji je nedostajao modernim kombijima, ali broj izvoza ostao je malen. Možda nekoliko stotina godišnje, možda i manje. Buhanka nije bila dizajnirana za globalna tržišta. Bila je dizajnirana za sovjetske uvjete. Tamo je uspjela. To je bilo dovoljno. Zajednica entuzijasta protivno svakoj logici. Buhanka je stekla entuzijastičnu sljedbu. Ljude koji su voljeli vozilo ne unatoč njegovim manama, već zbog njih. U Rusiji i bivšim sovjetskim republikama osnovani su klubovi. Vlasnici buhanki su se sastajali, dijelili su znanje, organizirali su putovanja. Okupljanja su bila dijelom tehnički seminar, dijelom okupljanje, dijelom avantura. Članovi su si međusobno pomagali u popravcima. Razmjenjivali su dijelove, pričali su priče. Modifikacije su postale popularne. Neki su vlasnici ugradili moderne motore za bolje performanse. Drugi su dodali udobna sjedala. Neki su poboljšali izolaciju za bolje grijanje. Jednostavna konstrukcija učinila je modifikacije relativno lakima. Pojavile su se ekstremne modifikacije. Buhanke preuređene za prekooceanske ekspedicije. Opremljene većim gumama. Podigivači ovjesa. Krovni nosači. Dodatni spremnici goriva. Platforme za spavanje unutra. Vozilo je postalo sposobno za prijelaz kontinenata. Nekoliko buhanki završilo je izvanredna putovanja. Preko Rusije, od zapada do istoka. Kroz Mongoliju i Srednju Aziju. Čak i do zapadne Europe. Vozila su dokazala svoju izdržljivost. Dokazala svoju sposobnost. Dokazala su da su sovjetski inženjeri izgradili nešto što je trajalo. Društvene mreže okupile su entuzijaste buhanke diljem svijeta. Forumi, grupe, stranice posvećene vozilu. Ljudi su dijelili projekte restauracije, ideje za modifikacije, savjeti za održavanje. Baza znanja je rasla. Zajednica je ojačala. Neki mladi Rusi razvili su ironično divljenje. Buhanka je postala cool, retro, nostalgična. Ne unatoč tome što je bila gruba, jer je bila autentična, prava, nepretenciozna. Sve što moderna vozila nisu bila. Što ga čini legendarnim, buhanka je postala legendarna ne zbog izvrsnosti, već zbog izdržljivosti. Ne zbog inovacije, već zbog upornosti. Ne zbog stila, već zbog sadržaja. Temeljna privlačnost je jednostavnost. Svaki sustav je mehanički. Svaka komponenta je vidljiva. Svaki problem može dijagnosticirati netko s osnovnim znanjem. Nema računala, nema senzora, nema elektroničke složenosti. Samo metal i mehanika. Zbog te jednostavnosti, svatko ga može popraviti. Poljoprivrednik s kutijom alata. Seoski mehaničar s ograničenom obukom. Vojnik u terenskim uvjetima. Potrebno znanje je osnovno. Potrebni alati su uobičajeni. Popravci su mogući bilo gdje. Trajnost dolazi od konzervativnog inženjerstva. Debeli čelik. Snažne komponente. Velike, sigurnosne margine. Ništa nije optimizirano do krajnjih granica. Sve je nadograđeno. Vozilo preživljava zlostavljanje koje uništava moderna vozila. Sposobnost u ekstremnim uvjetima dokazana je desetljećima korištenja. Sibirske zime, azijska ljeta, planinski teren, pustinjski pijesak, blato koje guta druga vozila. Buhanka se nosi sa svime, negraciozno, ali učinkovito. Kulturni značaj duboko se proteže u bivše sovjetske zemlje. Buhanka je uspomena. To je djetinjstvo. To su kola hitne pomoći koja su spasila Baku. To je vozilo koje je donijelo kruh u selo. To je prijevoz koji je povezivao izolirane zajednice sa svijetom. Za zapadne promatrače, buhanka predstavlja nešto izgubljeno. Vozila izgrađena da traju. Izgrađena da se popravljaju. Izgrađena da služe, a ne da impresioniraju.
Kontrast s modernim planiranim zastarijevanjem je oštar. Privlačnost je stvarna. Budućnost. U 2025. godini AZ Buhanka nastavlja proizvodnju. Ista tvornica, isti dizajn, ista namjena. Nije najavljen kraj, nije planirana zamjena. Budućnost je neizvjesna, ali proizvodnja se nastavlja. Moderni sigurnosni propisi prijete nastavku prodaje. Sigurnosni standardi europskog tipa zahtijevali bi promjene koje Buhanka ne može prilagoditi. Zračni jastuci, zone gužvanja, elektronički sustavi. Dodavanje ovih sustava uništilo bi ono što vozilo čini funkcionalnim. Jednostavnost bi se izgubila. Propisi o zaštiti okoliša stvaraju pritisak. Standardi emisija se stalno pooštravaju. Jednostavan benzinski motor ne može ih ispuniti bez opsežnih modifikacija. Električna konverzija je teoretski moguća, ali bi potpuno promijenila karakter. Tržište se smanjuje. Mlađi kupci žele moderne značajke. Servo upravljač, klima uređaj, udobna sjedala, glazbeni sustavi, povezivost. Buhanka ne nudi ništa od toga. Ne može to ponuditi bez potpunog redizajna. Ali ključno tržište ostaje. Udaljenim područjima i dalje su potrebna vozila koja se snalaze na užasnim cestama. Hitne službe i dalje trebaju kola hitne pomoći koja rade zimi. Poljoprivrednicima i dalje je potreban prijevoz koji prelazi blatnjava polja. Entuzijasti i dalje žele vozila koja mogu sami popraviti. Tvornica je izjavila da se obvezala na nastavak proizvodnje. Dokle god postoji potražnja, gradit će ih. Dokle god ih ljudi trebaju, služit će. Vremenski okvir je neodređen. Budućnost neizvjesna. Ali za sada, Buhanka živi. Neki predviđaju još jedno desetljeće proizvodnje. Drugi misle da je moguće 20 godina. Neki vjeruju da će Buhanka nadživjeti moderna vozila koja se ne mogu popraviti. To predviđanje može biti optimistično. Ali s obzirom na povijest vozila, ništa nije nemoguće. Zaključak. Postoji fotografija. Negdje u ruralnoj Rusiji. Zimski krajolik. Dubok snijeg. Temperatura -40. Bijela Buhanka stoji. Staro vozilo. Možda iz 1980-ih. Vidljiva hrđa. Udubljenja posvuda. Boja blijedi. Prozori su zamučeni. Ali motor radi. Ispušni plinovi se dime na hladnom zraku. Vozač stoji pokraj njega. Teški kaput. Krznena kapa. Čeka. Vozilo je upravo dostavilo medicinske potrepštine u seosku kliniku. Sada se vraća u grad. Putovanje je 100 km. Cesta jedva postoji pod snijegom. Ova se scena ponavlja svakodnevno diljem bivšeg Sovjetskog saveza. Različita vozila, različiti vozači, različite misije. Ali isto vozilo, iste mogućnosti, isto tvrdoglavo odbijanje odustajanja. Buhanka nije lijepa, nije moderna, nije udobna, nije sigurna prema suvremenim standardima, nije učinkovita, nije profinjena, nije ništa što ljudi kažu da žele. Ali to je ono što ljudima treba. Na mjestima gdje moderna vozila otkazuju. U uvjetima koji zaustavljaju sofisticirane strojeve. U situacijama koje zahtijevaju nešto što jednostavno radi. 60 godina proizvodnje to dokazuje. Preko 1 milijun proizvedenih primjeraka to dokazuje. Kontinuirana potražnja to dokazuje. Buhanka služi. Još uvijek služi. Nastavit će služiti dok više ne bude mogla. Legenda nije o tome da si najbolji. Legenda je o tome da si tu. Da budeš spreman. Da budeš sposoban kada je potrebno. Ne tražiš ništa osim goriva i osnovnog održavanja. Daješ sve što je moguće, od jednostavnog inženjeringa do sovjetske praktičnosti. Kruh na kotačima. Hitna pomoć u krajnjoj nuždi. Radno vozilo udaljenih mjesta. Jednostavno rješenje za složene probleme. Vozilo koje odbija postati povijest. AZ Buhanka. Još uvijek na cestama. Još uvijek radi. Još uvijek dokazuje da su ponekad stari načini ipak najbolji. Ne najudobniji načini. Ne najmoderniji načini. Ali načini koji funkcioniraju. Koji traju. Koji su važni. I negdje večeras još jedna Buhanka pali svoj motor.
Još jedan vozač započinje novo putovanje. Još jedno vozilo ponovno dokazuje zašto je postalo legendarno. Ne kroz izvrsnost, kroz postojanje, kroz službu. Jednostavno kroz odbijanje umrijeti. Kruh koji je postao legenda. Još uvijek se peče. Još uvijek se poslužuje. Još uvijek preživljava. Još uvijek oaza buhanka. Zauvijek.